Posljednji dvoboj 29. kola HT prve lige igrali su na gradskom vrtu u Osijeku, Osijek i Gorica. Nakon 3,5 mjeseca imali su priliku gledatelji u Osijeku pratiti ovaj susret prve lige, stoga je na stadionu bilo skoro 3000 gledatelja. Osijek je u ovaj susret ušao bez Erosa Grezde, kojeg neće u postavi Osijeka biti do kraja sezone. Nakon suspenzije ustao je još napravio i operaciju stopala. S druge strane, kod gostiju nije bilo golu Bickasa, koji se ozlijedio u dvoboju Slaven Belupa i Gorice. Bolje je krenuo Osijek u ovu utakmicu. Osijek koji je u dvoboj krenuo sa promjenom sustava sa 4 igrača u posljednjem redu. Prvi su put zaprijetili u 13. minuti sa ruba kaznenog prostora. Lijevom nogom opalio je Počka i lopta je otišla pored gola. U 18. odgovaraju gosti. Dvorneković je gurnuo pas za Suka koji pokušava iznenaditi Ivušića sa 5 metara, no Škorić je blokirao i skrenuo loptu u korner. Iz tog ubačaja iz kuta Čabraje, NDA je najviše u skoku, šalje loptu pored gola. U 23. prijeti najbolji strjelac lige Marić sa ruba kaznenog prostora, ali lopta je lak plijen za Kahlinu. U 27. minuti velika prigoda za Osijek nakon slobodnog udarca Bočka. Lopta je malo skakala po kaznenom prostoru, stigla do Škorića, njegov pokušaj na crti čisti Suk. Dvije minute kasnije, novi pokušaj domaćina, slobodni udarac Bočkaja sa 30 metara. Lopta odlazi pored gola, no bio je to vrlo lijep pokušaj Bočkaja. 10 minuta prije kraja prvog poluvremena Osijek je došao u vodstvo. Ndokit je vrlo lijepim dodavanjem pronašao Marića, najbolji strjelac lige, mirno prebacuje Kahlinu za vodstvo Osijeka 1-0. Nula je bio rezultat s kojim se otišlo na odmor. Osijek je imao veći posjed u prvom dijelu, veći broj pokušaja, 8 udaraca, od toga 4 u okvir gola. Ali na početku drugog dijela Dambrauskas je napravio dvije promjene. Krenuo je gost ofanzivnije u 47. minuti. Imali su lijepu prigodu. Čabraja je prošao po lijevoj strani, pokušao ubaciti. Lopta je dirala nekog u obrani Osijeka i završila na okviru gola. Dvije minute kasnije, nakon duge lopte, bježi Ndokit obrani Gorice, ali Kahlina je ispred njega. U 56. Osjećani su povećali prednost nakon velike pogreške na sredini terena gostujućeg sastava. Lopta je stigla do Bočkaja na rubu kaznenog prostora. Njegov udarac brani Kahlina, drugi je pokušaj Marića, također zaustavio gostujući vratar, ali Žapera nije mogao i to je 2-0. U 62. je velika prilika za gol Gorice, potegnuje Lovrica 10 metara, Ivušić je to zaustavio, lopta se odbila do Dvornekovića, ali njegov pokušaj iz velike blizine Ivušić skreće u korner. Malo se nakon toga događalo na travnjaku u gradskom vrtu. Sljedeće uzbuđenje čekali smo sve do 3. minute sudačke nadoknade, kada je Kristijan Lovrić još jednom pokazao kakav udarac ima u toj desnoj nozi. Fenomenalan pokušaj koji je završio u mreži za 2-1.
minutu kasnije, nakon lošeg čišćenja lopte Silve, Lovrić je imao još jednu priliku, ali je pucao pored gola. Završilo je Osijek 2, Gorica 1. Osijek u sljedećem kolu gostuje kod Intera, Gorica kod kuće dočekuje Dinamo. Of course, that's not the result what we expected, but I have to congratulate my colleague and Osijek with a very good victory, I think, especially in the first half. We were second best at every ball, at every pass, at every tackle. Every second ball, every tackle went to Osijek and we couldn't match. And I think first half result was really fair. Second half, we tried to get back into the game and I think we were much more positive. We spent most of the second half in opposition half, but when you play a team at home like Osijek and they have the lead, you know, like it's not easy. And those counterattacks were also dangerous. We conceded another goal, you know, and then we were just hoping back into the game. But unfortunately, that goal that we scored came too late and there was no time for equalizer. Isto čestitam mu na svemu do sada, čestitam mu na korektnosti. Osijek je bio bolja momčad, pogotovo prvo poluvrijeme, drugo smo u istinu slabo ušli prvih par minuta, malo smo izgubili samopouzdanje i poslije drugog gola smo kontrolirali utakmicu. Sva sreća da gol nismo primili ranije jer takve utakmice mogu otići u krivom smjeru.